Policijska i vojna oklopna vozila kruže ulicama Bliskog istoka. Izrael u posljednjih 50 godina ne pamti ovakvo snježno nevrijeme. U Jeruzalemu je palo oko 40, a na zapadnoj obali i 50 cm snijega. Imam 36 godina i nikada nisam vidio toliko snijega u gradu. Ceste su zatvorene, ljudi ne izlaze iz kuća. Oni koji izađu najčešće naiđu na probleme. Stotine vozača ostale su zatočene u snježnim nanosima. Upravo zbog njih na ulice je pozvana vojska. Iako je židovski šabat, dan odmora tijekom kojega nema javnog prijevoza, zbog kaosa na cestama ipak voze vlakovi. 2 dana bila sam zatočena u Jeruzalemu kod sestre. Nema struje pa smo obilazili prijatelje kako bismo se ugrijali i nešto pojeli. Drago mi je što se vraćam u Tel Aviv. Snijeg je zabijelio i Egipat, Iran, Libanon, Jordan i Siriju. U ratom pogođenu zemlju zbog slabe je vidljivosti obustavljena dostava humanitarne pomoći. Bez struje, hrane i goriva teško se ugrijati. Ništa lakše nije ni Sirijcima koji su izbjegli u susjedne zemlje. Nemam pokrivače za djecu, a imam ih 9. Nijedno ne može raditi. Otapam snijeg da ih mogu oprati i dati im piti. Zimska oluja nazvana Aleksa na Bliski je istok donijela obilan snijeg, ali i obilnu kišu. Pojas Gaze pogodile su poplave. Stanovnici 60 kuća su evakuirani. Izrael je prema pojasu Gaze otvorio dodatan granični prijelaz kako bi se unesrećenima dostavila humanitarna pomoć.